Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Traje utrka kandidata za 9. saziv Hrvatskog sabora. U programu Mreže TV kandidati koji se bore za naklonost birača na ovim prijevremenim parlamentarnim izborima predstavljaju se, ali i sučeljavaju po izbornim jedinicama. I večera smo s vama punih 90 minuta. Ovo je peto i posljednje ovotjedno predstavljanje kandidata u programu Mreže TV. Do sada su vam se predstavili kandidati druge, 9., 6. i 7. izborne jedinice. A večeras će vam svoje političke programe i stavove predstaviti 5 kandidata prve izborne jedinice. Ostanite s nama. Prva izborna jedinica obuhvaća sjeverozapadni dio Zagrebačke županije, poput grada Zaprešića, te dio najstrožeg centra Zagreba, kao i zapadni dio grada, pa tako u prvoj izbornoj jedinici glasuju birači iz primjerice Zrinjevca, Cvjetnog trga, Tuškanca, Petrove ulice, Kvaternikova trga i Maksimirske, ali i Podsuseda, Gračana i Markuševca. Iako je riječ o gusto naseljenom području, broj upisanih birača od 345.000 ipak je ispod državnog prosjeka, koji predviđa 377.000 birača po izbornoj jedinici. Državno izborno povjerenstvo je za prvu izbornu jedinicu potvrdilo čak 19 pravovaljanih kandidacijskih lista. Stoga su s nama večeras predstavnici 5 lista i to onih koji prema posljednjim istraživanjima osvajaju trenutno najveći broj glasova na tom području. Dakle, večeras su s nama gospodin Goran Aleksić, kandidat koalicije Jedina opcija koju čine Živi zid, stranka Promijenimo Hrvatsku, Akcija mladih i Abeceda demokracije. Dobra večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. Također tu je i Goran Bradić, gospodin kandidat Domovinske koalicije koju čine HSP, dr. Ante Starčević, HKDU, Ujedinjena stranka prava, Demokratski savez za nacionalnu obnovu i Hrvatska demokratska stranka. Lijepi pozdrav vama, dobrodošli. Dobro večer. S nama je u studiju i gospodin Joško Klisović, kandidat Narodne koalicije koju čine SDP, HSS, HNS i HSU. Lijepi vam pozdrav. Dobro večer vama i gledateljima. S nama je gospodin Zvonko Milas, kandidat na listi HDZ-a i HSLS-a za prvu izbornu jedinicu. Lijepi vam pozdrav. Dobro večer i pozdrav vama i gledateljima. I jedina dama večeras među kandidatima, gospođa Jelena Pavičić-Vukičević, kandidatkinja koalicije za premijera koju čine stranka Bandić Milan 365, stranka Rada i solidarnosti, Narodna stranka, Reformisti, stranka Razvoja, Novi val, HSS, Stjepan Radić i blok Umirovljenici zajedno. Lijepi vam pozdrav. Dobro večer. Za vas smo i večeras pripremili referendumsko pitanje, a ono glasi kome biste dali svoj glas u prvoj izbornoj jedinici. Ponuđeni odgovori su koaliciji za premijera, Domovinskoj koaliciji, koaliciji Jedina opcija, Narodnoj koaliciji, koalicijskoj listi HDZ-a i HSLS-a ili nikome od navedenih. Znate već cijelu proceduru, brojevi na koje možete glasovati će vam cijelo vrijeme trajanja emisije biti prikazani na vašim ekranima. I evo kratkog podsjetnika na pravila sučeljavanja. Dakle, sučeljavanje je podijeljeno po 3 bloka na 3 područja relevantnih pitanja. Svaki kandidat ima 30 sekunda za odgovaranje na postavljeno pitanje. Nakon svakog kruga postavljenih pitanja imate pravo na po jednu repliku, također u trajanju od 30 sekunda. Isto tako podsjećam, poštovani gledatelji, i vas da ćete se po završetku prvog seta pitanja moći uključiti u tijek sučeljavanja na broj telefona koji se lako pamti 060 500 501. Evo, na samom početku, poštovani kandidati, imate pravo na 1 minutu za predstavljanje svoje liste ili svog programa. 60 sekundi, gospodine Aleksiću, krećemo s vama. Kreće sad. Ja sam Goran Aleksić, nositelj izborne liste broj 19 u prvoj izbornoj jedinici. To je koalicija Živog zida, Promijenimo Hrvatsku, Akcija mladih. Mi iz Udruge Franak smo pridruženi toj koaliciji. Popularno se nazivamo Jedina opcija, to nam je u stvari slogan. Naš glavni cilj jest obeštećenje svih dužnika oštećenih nezakonitim poslovanjem banaka, zatim određivanje početnih fiksnih kamatnih marži u svim kreditima u kojima ona nije ugovorena i konačno prekršajni progon banaka kojim se može državni proračun uprihoditi od 9 do 25 milijardi kuna. Nažalost, to do sad nitko nije prepoznao. Želimo raditi za društvo, želimo aktivizam koji smo imali u Udruzi Franak prenijeti u Hrvatski sabor. Evo, ostalo vam je još vremena, no ako ste završili, idemo dalje abecednim redom. Gospodine Bradiću, vaša minuta. Dobro večer, pozdravljam sve Zagrebčane, jer uglavnom Zagrebčani glasaju. Jako stari Zagrebčanec, jer imam 54 godine. Evo, nisam političar, ali sam poduzetnik, gospodarstvenik, sada trenutno u jednoj agenciji radim. Naša koalicija je čvrsta jedna koalicija koja je nastala
od pravaških stranaka i udruga. Na našoj listi je 6 dama i ja bih samo nabrojio, znači na prvom mjestu je gospodin Pero Ćorić, najpoznatiji Don Quixote Hrvatskog sabora, zviždačica, poznata Vesna Balenović, 3. mjesto sam ja, 4. gospođa Natalija Bilić, 5. doktorica Mirta Kovačević, 6. magistar Đuro Božanović, 7. Željko Hrastinski, 8. Srebrenka Frajman, Kovačić, 9. Ana Hardi, 10. Čedomir Čakmak, Ankica Groznica na 11. mjestu, doktor znanosti Gordan Radić na 12. 13. je gospodin Zdravko Vukić i 14. Robert Balić, diplomirani inženjer. Ovaj put smo napravili jednu malu iznimku, a to je da smo vam dopustili malo dulje od minute. Pričali smo i prije emisije, strogo se držimo stvarno predviđenog vremena i zato, gospodine Klisoviću, vaš red 60 sekundi. Ja sam Joško Klisović i predstavljam ovdje Narodnu koaliciju koja okuplja mlade, iskusne i stručne ljude koji su zajedno s građanima spremni povesti ovu zemlju u bolju budućnost. Svoju reputaciju sam stekao izvan politike, a u politiku sam se uključio zato što se tu donose odluke o našoj budućnosti. Fokusiran sam na to kako dobre ideje pretočiti u konkretne rezultate, za razliku od mnogih političara u Hrvatskoj. Uspostavio sam gospodarsku diplomaciju kao jedan pilot projekt reforme državne uprave i kao pomoć našim gospodarstvenicima na međunarodnim tržištima. Jedini sam državni dužnosnik koji je zatražio od poduzetnika da ocijeni njegov rad i koncept gospodarske diplomacije. Njihove ocjene su bile 92% odlične i vrlo dobre. Poštovani građani, koliko želite da ovu zemlju u budućnost vode stručni ljudi koji su u stanju dobre ideje pretvoriti u programe koji imaju rezultate iza sebe, podržite Narodnu koaliciju. Hvala vam, gospodine Milas. 60 sekundi kreće sada. Dobro večer, ja sam Zvonko Milas. 6. sam na listi HDZ-a i HSLS-a u prvoj izbornoj jedinici. Na listi koju predvodi predsjednik HDZ-a gospodin Andrej Plenković, koja je spoj iskustva i mladosti. Lista koja ima 6 žena, od kojih je najmlađa Gabrijela Matić, 92. godište. Naš cilj je pokrenuti gospodarski oporavak Hrvatske, jer smo sigurni da potencijali postoje, dakle treba ih iskoristiti. Problem je u lošem upravljanju. Ono što želimo, to je vratiti povjerenje hrvatskom narodu, hrvatskim građanima u politiku. Hvala vam. Gospođo Pavičić-Vukičević, izvolite. Lijepi pozdrav svim našim gledateljima. Koalicija za premijera na ove prijevremene parlamentarne izbore izlazi sa jednim programom koji je doživio svoj puni procvat u gradu Zagrebu. Mi smatramo da cijeli niz mjera u socijalnoj lepezi, da cijeli niz programa koji se tiču kvalitete obrazovanja, kulture, sporta, pa i komunalnog standarda u našem gradu, zapravo da se od nas očekuje da sve te kvalitetne programe također ponudimo i našim sugrađanima u cijeloj Republici Hrvatskoj. Koalicija za premijera na čelu sa Milanom Bandićem, ujedno je gradonačelnikom grada Zagreba, doista je svih ovih godina, ne samo realizacijom svog programa, već okupljajući tim stručnih ljudi, pokazala da zna ne samo što, nego i kako, i pokazala je da ima cijeli tim stručnih ljudi koji mogu realizirati te programe. Na posljedku valja samo još reći da Hrvatska može bolje, ali da Zagreb može još bolje. Evo, hvala vam, Mario. Ako se slažeš, ovime smo završili sa produljivanjem vremena. Od sada krećemo stvarno striktno po 30 sekundi. Tako je, vrijeme za prvi blok pitanja. On se odnosi na gospodarstvo i financije. Gospodo, ako ste spremni, možemo započeti. Dakle, prvo pitanje. Već godinama se povlači teza kako je preveliki broj zaposlenih u državnoj i javnoj upravi i on koči rast gospodarstva. Zalažete li se za smanjenje broja zaposlenih u javnoj upravi ili biste poduzeli neke druge mjere, odnosno korake kako bi se riješio ovaj problem? Evo, gospodine Bradić, ovaj put krećemo s vama. Izvolite. Apsolutno se zalažemo za mjere otpuštanja 20% djelatnika javne uprave, zato su sve relevantne ankete i sve studije pokazale da taj broj se kreće i do 50%. Jednostavno, to je hrpa uhljeba koji su došli preko HDZ-a ili SDP-a, koji vrlo loše i slabo rade. Državna uprava je neučinkovita i spora. Nažalost, ako će se dogoditi da dualizam politički bude i dalje na snazi,
neće biti ništa od reforme. Hvala vam lijepa, Vaše vrijeme vrijeme je je završeno. isteklo. Gospodin Klisović, isto pitanje, isto vremena za odgovor. Ja smatram, pošto sva istraživanja pokazuju da broj naših državnih službenika nije veći nego u drugim zemljama, kad se kompariramo, da ne treba smanjivati broj državnih službenika, nego treba povećati učinkovitost državne uprave. Mi imamo možda lošu strukturu unutar državne uprave i to treba izmijeniti. No svakako to su ljudi koji pošteno zarađuju za svoj kruh, obavljajući svoje funkcije i ne trebamo na njih drvlje i kamenje. Ono što je jako važno, promijeniti mentalitet dominantan u državnoj upravi i povećati njihovu učinkovitost. Hvala vam za sada. Gospođo Vukičević, izvolite. Moram reći da hrvatski učitelji, hrvatski policajci, hrvatski liječnici nisu uhljebi, a oni u najvećem broju ipak čine tu državnu upravu o kojoj volimo danas govoriti. No, za sve one ljude koji su u režiji i koji nisu doista nužni zato da bi građanima osiguravali sve one javne funkcije koje smo im obvezni pružati, možemo se vrlo jednostavno poslužiti modelom da one koji odlaze u mirovinu ne zamjenjujemo sa novim zaposlenicima. Točno u predviđenom vremenu. Hvala vam lijepa. Gospodine Milas, izvolite. Pa mislim da ne treba nikoga otpuštati. Dakle, treba jednostavno javnu upravu učiniti, državnu upravu učiniti učinkovitijom. Dakle, upravo zbog onih kojima treba i služiti. Za sve one koji možda ne odgovaraju poslu koje grade, treba jednostavno naći posao kojemu su kompatibilni, dakle za koji su sposobni, a ne ga otpustiti, ne ga poslati na cestu. Treba učiniti i digitalizaciju u upravi, odnosno stvoriti je upravu kako bi mogli efikasnije i bolje služiti građanima. Hvala i vama. Za sada, gospodine Aleksić, izvolite. Problem je efikasnost, a ta efikasnost proizlazi iz loše selekcije. Negativna kadrovska selekcija prisutna je već preko 20 godina u Republici Hrvatskoj. Namještaju se podobnici, dakle potrebno je niži, srednji i visoki menadžment i u javnoj upravi, i u državnim službama, i u državnim poduzećima propisati zakonskom regulativom mjerljive kriterije za napredovanje. To je jedini način da sve to skupa postane efikasno i za građane najbolje moguće. Evo samo da napomenem da nakon svih odgovora na jedno pitanje imate pravo javiti se na repliku. Možete se naravno na repliku javljati tijekom svih odgovora vaših protukandidata. Ima li prijavljenih za repliku? Ako nema, gospodine Klisoviću, izvolite. Možda, ja bih samo želio kazati da bi povećali učinkovitost državne uprave, potrebno je i utvrditi ključne indikatore uspješnosti državne uprave, kako bi mogli kvantificirati njihov rad. Jer paušalno optuživanje državne uprave za neučinkovitost također nije dobro. Prema tome i na nama svima je ovdje jedna odgovornost da utvrdimo po kojim kriterijima ćemo ju procjenjivati. Loša struktura unutar državne uprave dolazi s novim poslovima koje smo suočeni. Kad smo članica Europske unije, dolaze poslovi vezani uz fondove, uz neke druge stvari i naravno da trebamo zaposliti nove stručne mlade ljude koji su educirani za tako nešto. Evo, isteklo vam je vrijeme. Gospodine Milas, vi ste se sljedeći javili za repliku. A ja bih samo htio se nadovezati, dakle, ključni indikatori uspješnosti su upravo krajnji korisnici i građani. Dakle, oni su ti koji trebaju procijeniti da li je ta uprava efikasna ili ne. Evo, hvala. Gospodine Aleksiću. Pa upravo gospodin Klisović je rekao ono što sam ja rekao, znači potrebno je utvrditi zakonsku regulativu, mjerljive kriterije za napredovanje nižeg, srednjeg i visokog menadžmenta u državi i stvari će sjesti na svoje mjesto. Svjedoci smo 20-godišnjeg jednostavno uhljebljivanja podobnika, što je jako loše za kompletnu državu, za državna poduzeća i za javnu upravu i to je naš glavni problem. Gospodine Bradiću, vi ste se također javili za repliku. Evo, javio sam se, mi prvaši smo uvijek konkretni, uvijek idemo u glavu. Evo dvije stvari, recimo DUDI i HITRO.hr. To je, od DUDI-a recimo neke stvari čekaju se po godinu i pol da se riješe, 2, 3, uopće nema odgovora. Druga stvar je HITRO.hr koji praktički je sporo HR. Odite tamo s konkretnim stvarima, uputit će vas nigdje i na kraju ćete opet završiti kod javnog bilježnika i izgubit ćete još više vremena i tek onda ćete riješiti problem. Evo, hvala i gospođo Vukičević, izvolite. Još jednom bih podvukla da mi nismo kao koalicija za premijera za otpuštanje, nego jednostavno za prirodni odljev. Kako ljudi odlaze u mirovinu, da jednostavno ne zapošljavamo nove ljude, nego da one postojeće koji rade na određenim radnim mjestima, sukladno njihovim kvalifikacijama, uposlimo. To je zapravo i zajednička poveznica. Svi smo se mi nekako složili u tome dijelu. Jednako tako bih istaknula da doista mnogi ljudi marljivo rade i ovim putem im treba odati priznanje.
Hvala, vrijeme vam je isteklo. Mario, izvoli. Evo i drugog pitanja večeras. Grad Zagreb trebao bi biti motor pokretač gospodarstva Hrvatske, no vidimo velike probleme u samom centru grada gdje obrtnici propadaju. Kako im pomoći, gospodine Aleksić? Ovoga puta vi ste prvi, izvolite vaših 30 sekunda. Obrtnicima prije svega je moguće pomoći boljom poreznom politikom, smanjiti im namete, potrebno im omogućiti da birokratski lakše dolaze do potrebnih dopuštenja, dozvola. Znači, maksimalno im je potrebno ubrzati mogućnosti za njihov rad, a postoje još neke mjere monetarne politike koje njima mogu doprinijeti da puno bolje rade. Između ostalog, treba uvesti jedan plivajući tečaj kuna od 1 do 2%, ali o tome ću malo kasnije. Hvala vam lijepa. Gospodine Milas, izvolite. Poduzetnicima treba pomoć način da se stvore okviri za što efikasnije i lakše poslovanje. Dakle, treba stvoriti poreznu klimu, ali ne na način da ogulimo i ispraznimo državnu blagajnu, nego da poduzetnicima omogućimo da zarađuju i da budu oni ti koji će puniti državnu blagajnu, dakle i time generirati gospodarski pomak u državi. Hvala i vama. Gospođo Vukičević, izvolite. Svakako bih istaknula da mi u koaliciji za premijera želimo otvoriti široki tripartitni razgovor, ne samo vlade i pripadajućih ministarstava, nego doista svih onih udruženja i komora obrtnika, poduzetnika, svih onih koji stvaraju i rade u realnom sektoru, ali pritom ne zaboraviti niti sindikalna udruženja koja predstavljaju radnike. Jedino putem tog dijaloga možemo ići naprijed. Gospodine Klisović, vaših pola minute. Mala i srednja poduzeća okosnica su hrvatske gospodarstva, privrede. Oni čine 99% našeg kompanija. Mislim da ih treba rasteretiti porezno, da treba početi ukidati parafiskalne namete. Mi imamo u našem programu 370 milijuna kuna godišnje da treba ukinuti, a tu su i europski fondovi gdje se može oko 10 milijuna kuna godišnje povući za potrebe malih i srednjih obrtnika, poduzetnika. Hvala lijepa. Evo, ostalo vam još malo vremena, ali ako ne želite iskoristiti, onda je posljednji u ovom pitanju gospodin Bradić. Izvolite. Koliko sam shvatio, pitanje je bilo za grad Zagreb, a ne za državu. Kolege su odgovarale za državu što može napraviti. Grad Zagreb može konkretno mnogo toga učiniti za svoje obrtnike. Može, na primjer, smanjiti najam terasa, dostupnost ugostiteljskim i javnim objektima, može potaknuti tradicionalne i stare zanate i tradicijske obrte. Treba osnovati jedan fond na koji bi obrtnici mogli aplicirati, gradski fond, kako bi što lakše i što bolje mogli. Evo, isteklo vam je vrijeme, samo da napomenemo, znači poštovani gledatelji, možete na broj 060 500 501 kontaktirati nas i pričekati svoj red za konkretno pitanje konkretnom kandidatu, jednom kandidatu u ovom sučeljavanju. I evo vrijeme za replike. Gospodine Milas, prvi ste se prijavili, izvolite. Pa mislim, kada govorimo o problemima obrtnika, da je grad Zagreb izvučen kao primjer, ali govorimo o obrtnicima u cijeloj Republici Hrvatskoj. I slažem se s gospodinom Klisovićem koji kaže da treba poreznim rješenjima i fiskalnim pomoći obrtnicima. Dakle, trebamo učiti na greškama. Upravo u vrijeme vlade Zorana Milanovića dogodile su se 44 porezne izmjene koje su stvarili apsolutan kaos i nestabilnost i nesigurnost. Samim tim i obrtnici i drugi poduzetnici su došli u težak položaj. Hvala vam. Gospođo Pavičić-Vukičević, izvolite. Istaknula bih da je u Zagrebu stopa nezaposlenosti 6,8% u odnosu na hrvatski 15,3%. To puno govori o poduzetništvu u gradu Zagrebu. Ponovno ću naglasiti, poduzetnicima treba dati priliku da kažu koji su to propisi koji sputavaju njihov rad i koji onemogućuju novo zapošljavanje. Bez takvog dijaloga, nažalost, nećemo ići naprijed. Ljudi koji rade u realnom sektoru najbolje znaju što ih tišti. Hvala vam. Gospodine Bradiću, izvolite. Pa evo, ja ću ponoviti svoju repliku za sve kandidate. Dakle, pitanje je bilo grad Zagreb, a ne što država može učiniti. Pa ako njima dozvoljavate da govore o državnim problemima koji se odnose na obrtništvo, onda morate i meni dozvoliti. Država prije svega mora, znači, rasteretiti od parafiskalnih nameta, od silnih stotina nameta poduzetnike i obrtnike i na taj način im olakšati jednostavno da dišu i sve te silne represijske službe ne bi smjeli biti represijske nego savjetodavne pa onda nadzorne. Hvala vam. Evo, mi dozvoljavamo, nažalost ne možemo utjecati što će netko pričati, ali možemo koliko dugo, to je 30 sekundi. Gospodine Klisoviću, vi ste na redu.
Porezni zakoni su se mijenjali, to je točno, ali zato da se porezni sustav dovede u red. Ono što je bivša vlada pomogla obrtnicima je smanjila obvezni doprinos za 50%. 25.000 novih ljudi je zaposleno u tom sektoru malog poduzetništva. Prema tome napravili smo puno, a poduzetnički impuls, kroz njega smo obrtnicima dali 4,3 milijarde kuna. Prema tome učinili smo puno upravo da razvijemo ovaj segment za koji sam kazao da smatramo da je kičma hrvatskog gospodarstva. Evo, gospodine Bradiću, vi ste svoju repliku iskoristili. Gospodine Aleksiću, javili ste se vaših 30 sekundi za repliku. Napomenuti još jednu stvar, da su i obrtnici dizali kredite kao i potrošači i oni su oštećeni nezakonitim poslovanjem banaka i njima treba vratiti preplaćene kamate jer mnogi od njih su plaćali kamate koje su bile nezakonito povećavane. Treba im zakonski omogućiti povrat tih prekomjerno naplaćenih kamata. A između ostalog treba isto organizirati nekakve savjetodavne službe koje bi vodile obrtnike kroz birokratske zamke, tako da ne moraju oni obilaziti i obijati vrata kad nešto trebaju. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Vrijeme je za telefonske pozive. Prvi puta večeras u našoj emisiji. Dobra vam večer. Izvolite sa vašim konkretnim pitanjem. Obratite se jednom kandidatu. Dobra večer. Dobra večer. Izvolite. Slušamo vas. Obraćam se gospodinu Jošku Klisoviću. Njega vrlo cijenim kao čovjeka. Ja bih ga pitao zašto su oni dozvolili svome predsjedniku vlade ili vladi bivšoj da blokira prometnicu, glavnu europsku prometnicu prema Bliskom istoku. To je teško kazneno djelo po članku 17 Ustava. I to je prekršen zakon o slobodnom prometu koji smo mi potpisali sa Srbijom odmah nakon Oluje. I isto tako slobodan promet u Europskoj uniji. To je promet prema Grčkoj. Hvala vam lijepa. Mislim da je gospodin shvatio vaše pitanje. Evo, 30 sekunda za odgovor. Ako se dobro sjećam, to je bilo blokiranje prometnice za manje od 24 sata u kontekstu izbjegličke krize koja je tada vladala na prostorima Balkana i time smo željeli uputiti vrlo jasnu poruku vladi Srbije da mora surađivati s nama u menadžeriranju toga vala izbjeglica migranata koji su prolazili kroz Srbiju i ulazili u Hrvatsku. Kako vlada Srbija nije htjela surađivati, ovo je bio jedan od načina da upozorimo na ozbiljnost situacije i potrebu koordinacije dviju vlada oko tog pitanja. Hvala vam lijepa. Idemo dalje sa vašim telefonskim pozivima. Dobra vam večer. Dobar večer. Izvolite, samo konkretno. Moje pitanje za gospođu Pavičić-Vukičević. Je li vam barem malo neugodno kada vaše vršnjakinje se na kavama žale kako im je teško otplaćivati stambene kredite, a vi imate više korumpiranih stanova? Hvala lijepa. Meni nema zbog čega biti neugodno. Ja sam svoj stan kupila na kredit i otplaćujem ga. Evo, hvala lijepa. Možemo dalje nastaviti s pitanjima ako nemamo više telefonskih poziva. Jesmo li zemlja pogodna za pružanje logistike start-upovima? Zašto kasnimo sa poduzetničkim inkubatorima? Evo, gospođo Pavičić-Vukičević, započet ćemo s vama. Mi smo u gradu Zagrebu doista pokrenuli cijeli niz takvih projekata. Rezultati su odlični. Ljudi doista svakodnevno dolaze po informacije i u naš novo otvoreni servis koji želi upravo na jednome mjestu pružiti informaciju i podršku svima onima koji žele ulagati i koji žele se samo zaposliti. Prema tome, to je jedan ispravan put jer on sugerira ulaganje i razvoj, znači tehnologije, novih znanja, jedne propulzivne industrije koja je zapravo hrvatska svakodnevica. Gospodine Klisović. Ja mislim da jesmo i moramo biti. Ja samo mogu dati jedan primjer. Na primjer, start-upovi u području IT industrije su toliko kvalitetni, njihovi proizvodi su toliko dobri da smo u kontekstu gospodarske diplomacije uspijevali prodati njihove proizvode na japanskom tržištu. Bivša vlada premijera Milanovića je također olakšala otvaranje poduzeća na način da je za 10 kuna bilo moguće otvoriti poduzeće i da su procedure koje su potrebne administrativne skresane na minimum. I tim putem treba nastaviti dalje. Hvala vam lijepa. Gospodine Bradić. Hrvatska je zemlja rođena za start-upove, Hrvatska je zemlja rođena za poduzetničke inkubatore u kojima bi se ti start-upovi razvijali. Zašto? Jer nam je Bog dao pametne, mlade ljude koji pobjeđuju na svim olimpijadama znanja, na svjetskim prvenstvima, na natjecanjima, od matematike, robotike, fizike, kemije i mislim da jednostavno im treba pružiti, a zašto ne? Pitajte ove koji su do sad bili na vlasti. Hvala.
Gospodine Aleksić, slušamo i vaš odgovor na ovo pitanje. Mislim da čak postoji dosta dobra zakonska regulativa i sve što je potrebno da se to ostvari u zadovoljavajućem obimu. Međutim, ljudi koji bi trebali pomagati poduzetnicima u njihovom nastupu na tržište nedovoljno ozbiljno shvaćaju taj posao i ne shvaćaju da oni rade u javnom interesu i zaboravljaju da su oni u stvari netko tko mora pomagati državi i društvu, a tako i poduzetnicima koji će to društvo poboljšati boljim BDP-om u budućnosti. I posljednji odgovor, gospodin Milas, izvolite. Sigurno da smo kao zemlja apsolutno pogodni za start-upove i u našem gospodarskom programu imamo niz mjera koji će to potaknuti prvenstveno, koje se odnose na mlade obrazovane ljude kako bi dali poticaj, prije svega podigli konkurentnost, kako bi ostali u zemlji i mogli svojim kreacijama, dakle svojim idejama pospješiti sam gospodarski razvitak Hrvatske. Hvala vam. Ima li prijavljenih za repliku? Možda. Gospodine Klisoviću, izvolite. Možda samo jedan dodatak da start-upovi i poduzetnost mladih ljudi koja toliko fali Hrvatskoj u svim segmentima, od gospodarstva do javne uprave i dobrodošla je, ne može ostati neadresirana. Dakle, ona mora biti dio gospodarske politike i start-upove i mlade poduzetnike treba umrežiti i sa znanošću i sa obrazovanjem kako bi se ti proizvodi širili dalje. Mogu samo reći, kad smo bili u Kaliforniji sa premijerom Milanovićem, Stanford University u Kaliforniji promovira kalifornijske start-upove i čini veliki posao za njih. Tako moramo i mi. Gospođo Pavičić-Vukičević, izvolite. Ne znam da li itko čini više u tom području nego upravo grad Zagreb i to u suradnji sa sveučilišnom zajednicom, sa sveučilišnom u Zagrebu koji definitivno ima najveći znanstveni potencijal. Istaknula bih da mladi ljudi se na taj način zadržavaju u našoj zemlji i sasvim sigurno će ovdje zasnovati obitelj i stvarati nove vrijednosti. Da bi svemu tome nekako pomogli, moramo se doista okrenuti znanju i ulaganju u znanje. Hvala vam. Ako smo iscrpili sve replike, iscrpili smo i sva pitanja u ovom prvom bloku. Predlažem da odemo na jednu kratku pauzu. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Vraćamo se u studio za nekoliko minuta. Poštovani gledatelji, evo nas nazad u studiju na sučeljavanju 5 kandidata u prvoj izbornoj jedinici na prijevremenim parlamentarnim izborima. Vrijeme je za drugi blok i to za pitanja koja su vezana za obrazovanje, zdravstvo i socijalnu politiku. Gospodine Klisoviću, predlažem da krenemo s vama. Pitanje je naravno jednako za sve. Jeste li za uvođenje vaučera za visokoškolsko obrazovanje u Hrvatskoj? Ja sam za sve oblike pomoći studentima kako bi mogli studirati i kvalitetno se pripremiti za novo poglavlje svoga života. Prema tome, obrazovanje treba apsolutno nove instrumente i reforma ukupnog našeg obrazovanja je izuzetno potrebna. Kurikularnu reformu podržavamo, mislimo da je ona reforma svih reformi. Naravno, specijalizirano znanje koje dobijate na fakultetima je vrlo važno i to je budućnost naše zemlje i u tom smislu za sve progresivne napredne instrumente koji pomažu studentima da završe kvalitetno svoj studij, mi ćemo podržati. Gospodine Aleksiću, vaših 30 sekundi. Prije svega potrebno je na neki način sklopiti ugovore sa studentima koji su prijeko potrebni u njihovom radu kad završi školovanje, jer odljev kvalitetne radne snage je veliki problem za Republiku Hrvatsku. Sad, problem je i taj što ako ne mogu ovdje dobiti kvalitetnu plaću, onda su oni u problemu. Međutim, ukoliko žele besplatno studirati, onda trebaju nešto vratiti i zajednici. Prema tome, moraju sklopiti nekakve ugovore i ne smiju napuštati zemlju nakon što završi školovanje. Hvala. Gospođo Pavičić-Vukičević, vaših pola minute. Slažem se, vaučeri zapravo znače i posebnu odgovornost budućeg studenta ili studenta koji ga je primio i odlučio ga ne unovčiti, nego iskoristiti na nekom od sveučilišta u Republici Hrvatskoj ili na nekoj visokoj školi. To ujedno znači da ćemo neke rokove našeg studiranja morati malo ozbiljnije shvatiti i ozbiljnije se zapravo prihvatiti knjige, a to može biti korisno za svakoga. Uz to posebni oblici stipendiranja nešto je što će studentima pomoći. Gospodine Bradiću, izvolite. Pa, ja sam za vaučere u svakom slučaju ako se radi za cjeloživotno obrazovanje i za prekvalifikacije kako bi se povećala zapošljivost. Ali nisam za vaučere u visokom školstvu u ovom trenutku dok se ne iznivelira vrijednost i kvaliteta visokoškolskih ustanova, što sam duboko uvjeren da nije.
i na taj način mislim da bi se jednostavno poticalo ove koji ne zadovoljavaju kriterije i na taj način bi dolazili u povlašteni položaj. Hvala. Gospodine Milas, red je na vas. Da, jesam za vaučere, ali sam više da se stipendira visoko školstvo i to posebno znanost, tehnologija, inženjerstvo i matematika. Mislim da je to budućnost za gospodarski razvoj Republike Hrvatske i uopće za konkurentnost, dakle i za zadržavanje mladih obrazovanih ljudi. Ali pritom naravno ne smijemo izgubiti iz vida ni društvene znanosti, jer na njima počivaju procesi, na njima se temelji upravo programi koji će to sve moći ostvariti. Hvala vam lijepa. Niste se prijavljivali za repliku. Podsjećam da imate na to pravo i kad replicirate kažete slobodno kome ili na koji dio izlaganja replicirate. Evo, izvolite, gospodine Klisović. Evo, ja bih želio kazati dakle da mi podržavamo sve one instrumente koji će motivirati dodatno studente da ozbiljnije i odgovornije pristupe svome studentskome poslu. A također želim kazati da obrazovanje nije besplatno. Jer ako ga ne plaća student, plaća ga država, a država naplaćuje to od poreznih obveznika. Prema tome, profesore treba platiti, fakultet treba grijanje, platiti svjetlo i tako dalje. To košta. Prema tome, obrazovanje nije besplatno, plaćamo ga svi mi, ali mislimo da obrazovanje treba biti dostupno svima, sukladno kvalitetama ljudi i njihovim interesima. Hvala vam lijepa. Prijavio se gospodin Aleksić, izvolite. Upravo kad sam govorio o besplatnom školovanju, mislio sam upravo na to da je besplatno za tog pojedinca koji se školuje, međutim nije za društvo, pa zbog toga nakon završenog školovanja ne bi bilo u redu da odmah može napustiti zemlju, jer je država na njega utrošila određenu količinu novca. Hvala. Ima li još prijavljeni za repliku? Nećete koristiti svoje pravo. Valentina, vraćamo se tebi. Ako nema, evo možemo dalje s pitanjima. U vrijeme predizborne kampanje rijetki su oni koji spominju prava osoba s invaliditetom u Hrvatskoj. Koji je vaš konkretno program što se tiče ove osjetljive društvene skupine? Gospodine Milas, možemo s vama krenuti. A u svakom slučaju, obzirom da Hrvatska ima preko 500.000 osoba s invaliditetom, da treba povesti računa i treba na neki način napraviti strategiju na koji način pomoći osobama s invaliditetom. Sigurno da od lokalne samouprave, dakle pa do centralne države, svi moraju voditi računa o tome kako pomoći ljudima, kako ih resocijalizirati, na koji način im omogućiti da budu punopravni građani ovog društva. Hvala. Gospodine Klisoviću, vaših 30 sekundi. Invalidi su punopravni članovi našeg društva i uživaju sva prava kao i svi ostali građani ovoga društva. Naravno da svojim mjerama moramo učiniti njihov život takvim da se mogu maksimalno uključiti u sve tijekove društva, da se mogu zapošljavati, školovati i konzumirati sve ono što mi kao građani ove zemlje konzumiramo, odnosno da mogu doprinijeti razvoju ovog društva kao što mi ostali doprinosimo, jer oni svakako nisu građani drugog reda, nego su jednaki nama po svemu. Hvala vam. Gospodine Bradiću, vrijeme je na vama. Pa evo, pravaški opet odmah u glavu. Ja sam član dvije udruge za osobe s posebnim potrebama, ali ne bih htio tu politizirati i općenito govoriti. Naš program je jasan. Mi ćemo, ako nam date vlast, decentralizirati centre socijalne skrbi, predati ih u vlast županijama koji ih i ovako i onako većinom financiraju. Na taj način centri će biti efikasniji, brži, ekspeditivniji, točniji, bit će bolje upoznati sa problematikom i oni koji ih nadziru bit će učinkovitiji. Hvala vam. Gospodine Aleksiću. Da bi se tim ljudima pomoglo, prije svega je potrebno gospodarstvo podići na puno viši nivo. Dakle, kompletno društvo mora biti bogatije, zemlja mora biti razvijenija nego što jest i tada će se njima moći puno bolje pomoći. Ovako se pokrivamo koliko možemo jer jednostavno više ne možemo, nemamo novca. Znači da bi se njima više pomoglo, a mora im se pomoći maksimalno, kompletno društvo mora biti na jednom višem nivou, a to je moguće samo određenim mjerama monetarne i gospodarske politike. Hvala. Gospođo Pavičić-Vukičević, izvolite. Mi i opet idemo korak dalje. Naime, mi smo u suradnji sa udrugama invalida u Republici Hrvatskoj pozvali upravo te udruge da sa svojim kandidatima participiraju na našim listama. I ti će kandidati pozvati svoje kolege, članove tih udruga da glasaju za njih, da se preferencijalno bore za svoj ulazak u Sabor kako bi upravo u Saboru na mjesto gdje se donašaju politike i gdje se proračunom određuju sredstva mogli direktno utjecati. To je ono kako mi gledamo osobe s invaliditetom kao ravnopravne članove. Pravo na repliku prvi će koristiti gospodin Milas. Lista za parlament HDZ-a također ima puno članova od kojih su mnogi hrvatski branitelji, dakle ratni vojni invalidi. Tu je i gospođa Ljubica Lukačić, dakle invalid sa teškim oštećenjem kolicima,
koja će apsolutno i godinama se već bavi problemima osoba s invaliditetom, znati artikulirati njihove potrebe, njihove interese i na taj način pokušati kroz jedan zakon koji će doista sublimirati sve ono što je njima potrebno pokušati im pomoći. Hvala. Idemo dalje sa replikama. Gospodin Klisović se prijavio. Izvolite. Kako bi našu politiku unutar SDP-a prema invalidima pretočili u praksu, kako bi osigurali punu uključenost tih ljudi u sve tijekove života u Hrvatskoj, recimo jedna od mjera koju smo donijeli kao bivša vlada je bila da sve kompanije moraju u Hrvatskoj zaposliti do 6% ljudi koji su invalidi. Prema tome, nije samo dovoljno pričati, nije samo dovoljno imati program i politiku, morate imati zakonska rješenja kojim ćete provesti to u praksu. Gospodin Bradić se isto tako prijavio za repliku, pa vaših 30 sekunda kreće sad. Evo, sve stranke su imali probleme sa braniteljskom populacijom u kojoj je veliki broj invalida. Osim moje stranke, prema tome mi smo najpozvaniji da riješimo tu problematiku, pogotovo što se tiče naših branitelja i tu smo sigurno najinformiraniji i najosjetljiviji prema njima. Hvala vam lijepa. Evo, gospođa Pavičić-Vukičević se prijavila. Izvolite. Moja replika odnosi se na izlaganje kolege Klisovića. Da, ja se slažem s time da je država trebala urediti zakonodavni okvir, no mi smo u gradu Zagrebu i opet jedini koji i iznad postotka koji je određen zapošljavamo osobe s invaliditetom. Naime, činjenica je da niti jedna javna politika nije politika koja se ne tiče osoba s invaliditetom kao i drugih ranjivih skupina u našem društvu. Ono što bi invalidi ovom priliku sigurno voljeli istaknuti, to je o invalidima s invalidima. Hvala vam lijepa. Još jedna replika gospodina Aleksića. Izvolite. Ja bih htio reći što se branitelja tiče da smo mi iz Udruge Franak primjer da smo zadnjih 5 godina svojim aktivizmom pomogli dijelu te populacije koja je imala CHF kredite. Jednostavno smo pritiskali i na kraju uspjeli omogućiti da se ostvari konverzija i puno ljudi koji imaju također posebne potrebe i koji su morali dići kredite zbog tih svojih posebnih potreba su također ostvarili određene lakše životne uvjete u budućnosti. Hvala vam lijepa. Imamo još jedno pitanje u ovom bloku, ali prije toga podsjetnik za naše gledatelje da će se nakon tog pitanja moći uključiti u tijek naše večerašnje rasprave, odnosno sučeljavanja, na broj telefona 060 500 501. Valentina, izvoli. Evo, sljedeće pitanje u ovom bloku glasi: u javnosti je odjeknula vijest o problemima s kojima se susreću djelatnici Centra za posebno skrbništvo koji naravno zastupaju djecu na sudovima. Kako je moguće da državna uprava na raspolaganju ima toliki broj službenih vozila, a da iz ministarstva im se odašilje poruka da koriste javni prijevoz? Gospodine Bradiću, evo možemo s vama krenuti. Vaših 30 sekundi kreće sada. Zahvaljujem. Evo, tu ću biti vrlo kratak. Ovo što ću kazati govori u prilog onom prvom pitanju kad sam govorio da treba otpustiti znatan dio ljudi u javnoj upravi. Zar je moguće da pored tolikih automobila, šta to znači? Nema komunikacije među ministarstvima, nema komunikacije među agencijama, nema komunikacije, mnogi jednostavno ne rade i zar je moguće, to je nedopustivo da takva jedna služba ostane bez vozila, to je katastrofa. Hvala. Gospođo Pavičić-Vukičević, red je na vas. Čovjek prije svega, onima koji to u javnoj upravi, u javnoj službi ne razumiju, jednostavno ovdje nije mjesto. Ta služba koja doista pomaže djeci i svima onima kojima je pomoć najpotrebnija treba imati uvjete za rad. Tih sredstava postoji, samo ih je potrebno dobro rasporediti. Gospodine Klisoviću, možete sljedeći. Državna uprava postoji da bi služila svojim građanima i sva sredstva koja ima na raspolaganju mora upotrijebiti u tom kontekstu. Dakle, za ovakve stvari svakako bi trebalo naći resurse, odnosno iskoristiti postojeće. Jer resursi kojima raspolaže ministarstvo nisu zbog toga da se neko vozika bilo gdje, nego da služe na dobrobit građana. No ja moram reći kao osoba koja 20 godina radi u ministarstvima, odnosno u državi, da tih automobila i nema toliko koliko se priča u javnosti. Kad uđete dublje i vidite koliko ih ima po ministarstvu, onda je to jedan zaprepaštujući ipak mali broj. Hvala, vaše vrijeme je isteklo. Gospodine Milas, možete sljedeći. Osobe koje rade ovako osjetljiv posao sa osjetljivim krajnjim korisnicima, dakle, moraju imati apsolutno sve uvjete za rad. Ne mogu biti žrtve nekakvog nedostatka automobila ili ne znam nekog bizarnog razloga zbog kojih ne mogu obaviti zadaću za koju su postavljeni. Dakle, organizacija posla, koordinacija, sve ono dakle, što mora biti u funkciji krajnjih korisnika mora biti prisutno. Zato oni postoje i zato porezni obveznici izdvajaju sredstva.
Hvala. I posljednji u ovom krugu pitanja, gospodine Aleksiću, izvolite. Pa tu se opet moram vratiti na tu negativnu kadrovsku selekciju. Ukoliko netko ne obavlja svoj posao kvalitetno, ukoliko nije posvećen svome poslu na pravi način, glavni razlog za to je ta negativna kadrovska selekcija gdje se ne provode nikakvi natječaji, gdje nema mjerljivih kriterija koliko je tko vrijedan. Dok god tih mjerljivih kriterija koliko je tko vrijedan neće biti, dok oni ne budu zakonski regulirani, dotle ćemo imati takvu situaciju u cijeloj državi. Nije to samo ovaj slučaj, cijela država je takva. Hvala vam lijepa. Evo, izvolite, gospođo Pavičić-Vukičević, vi ste prvi za repliku. Nažalost, problemi su zapravo puno dublji. Oni ukazuju na višegodišnje atrofiranje sustava socijalne skrbi koje je po meni ipak nekako u prošlome mandatu doživjelo svoj vrhunac ukidanjem obiteljskih centara. Mjesta gdje su sve obitelji i sva djeca mogla dobiti podršku i pomoć, a da pritom ne moraju ići u centar za socijalnu skrb i da budu na neki način stigmatizirana. Ovo je samo nastavak odnosa prema hrvatskoj obitelji, prema hrvatskom čovjeku. Hvala vam lijepa. Gospodin Milas. Pa ja bih htio reći da ne može se sve riješiti ni mjerljivim kriterijima. To su i puno naprednije zemlje od nas pokušali rješavati na taj način, pa se pokazalo da ni to nije baš uspješno. Mislim da prije svega mora biti, kako je gospođa Vukičević rekla, prije svega mora biti čovjek i onaj koji radi takav posao jednostavno mora ga obavljati na način kako ga mora obavljati. Dakle, onaj ko bude postavljen da radi posao sa korisnicima koji su toliko osjetljivi, mora biti svjestan svog posla. I gospodin Aleksić se prijavio za repliku. Ja se slažem da nije sve o mjerljivim kriterijima, ali stvar je o tome da mi uopće nemamo nikakve kriterije i to je glavni razlog zašto u državi stvari ne štimaju. Nemamo apsolutno nikakve kriterije, čak je ova zadnja vlast donijela jednu uredbu kukavičje jaje gdje su napisali kako se uprave mogu imenovati samo oni koji su 10 godina prije toga obavljali takve poslove. A što su s tim u stvari napravili? Napravili su to da se tim poslovima mogu baviti samo oni koji su se tim poslovima bavili i dosad, koji su bili politički podobni. I gospodin Klisović će koristiti svoje pravo za repliku. Dakle, želio bih istaći da osim regulacija, propisa, da kriterija, da u ministarstvima mora biti jedan od važnih stvari standard upravljanja resursima države za dobrobit građana. Ovo što smo upravo kazali pokazuje da se tim resursima ne upravlja na odgovarajući način. Tu moramo dići kvalitetu rada. To je ono što kažemo da je učinkovitost rada državne uprave. Prema tome, kvalitetno upravljanje, a ako nije kvalitetno upravljanje, nekom mora zbog toga odgovarati. To ne može proći samo tako. Hvala vam lijepa i posljednji za repliku, gospodin Bradić. Naime, trebamo reći da se ovdje ne radi samo o zaštiti djece, nego invalida i o ranjivim skupinama. Htio sam reći da ja znam da vozila ima, koja stoje, čak i po garažama, kupe prašinu, ali evo, iz meni neshvatljivih i nerazumljivih razloga ona nisu u upotrebi i jednostavno tu javnu upravu treba dovesti u red. Hvala vam lijepa. A mi ćemo je dovesti u red. Evo, iscrpili smo sve replike na ovo pitanje. Vrijeme je za pozive i pitanja gledatelja. Halo, dobra vam večer. Koje je vaše pitanje i kojem kandidatu ga postavljate? Dobra večer. Izvolite. To je pitanje opet za gospodina Joška Klisovića. Recite, slušamo vas. Evo, ja sam podnio još jednu kaznenu prijavu protiv gospodina Milanovića i gospodina Radmana. Radi 2 godine besplatnog reklamiranja svaki dan prije vijesti na 4. programu. Budući da sam ja sve ispitao na Hrvatskoj televiziji, na 4. programu se ne plaćaju reklame. 5 milijuna kuna je na taj način Milanović... Recite samo konkretno pitanje ako može. Evo, hvala na pitanju. Neka spasava svoga kuma. Molim vas bez dodatnih komentara, samo ako imate konkretno pitanje za jednog kandidata može, dapače, otvoreni smo, nema zabranjenih pitanja, ali bez dodatnih komentara, vrijeme nam i onako vrlo brzo curi. Gospodine Klisoviću... Nisam shvatio ko je što platio, ako se radi o Milanoviću mislim da je poanta da nitko ništa nije platio, ali... Ako se radi o Milanoviću kao premijeru, novine ga uvijek prenose, odnosno televizije uvijek snimaju. Ako se radi o Milanoviću kao predsjedniku stranke u predizbornoj kampanji, onda pretpostavljam da je bilo kakav promidžbeni spot platila stranka. Hvala na odgovoru. Imamo još jedno pitanje gledatelja. Halo, dobra vam večer, jel se čujemo? Dobra večer. Izvolite. Evo, ja imam pitanje za gospođu Vukičević. Recite. Želim najprije pohvaliti to što djeca u gradu Zagrebu imaju besplatne udžbenike i to bi trebalo imati sva djeca u Hrvatskoj.
Mene zanima hoće li gospodin Bandić zaista održati svoju riječ i ako postane premijer to priuštiti i drugoj djeci u drugim gradovima. Hvala. Evo, u ponedjeljak će svi zagrebački osnovnoškolci i srednjoškolci, odnosno njihove škole, zaprimiti tu pošiljku knjiga. Ja moram reći da je to zapravo naš plan za cijelu Hrvatsku i ovim putem bih pozvala sve naše birače da doista vrlo, vrlo ozbiljno shvate ovo obećanje. To je zapravo točka dnevnog reda na prvoj sjednici Vlade. Hvala na odgovoru. Imamo još jedan telefonski poziv. Halo, dobro vam večer. Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Prijetno. Recite, jel se čujemo? Čujemo se. Ja bih za gospodina Klisovića rekla. Pitajte, molim vas. Oni samo obećavaju plan 21. A ja se pitam gdje je ona lova što su kupili avione i doveli u sanducima mrtvačkima. Ko je odgovarao za te avione i još puno stvari imaju oni. Hvala, evo zadržat ćemo se na jednom pitanju, gospodine Klisoviću. Plan 21 je bio naš plan za kampanju kad smo prošlu vladu. One druge koalicije. Tako je izbore, Kukuriku koalicije, dakle sad smo u jednom novom vremenu, imamo Narodnu koaliciju i novi program. A za avione koje smo kupovali, ne znam točno čemu gospođa govori, koje dolazi u mrtvačkim vrećama od tih aviona. Sanducima, ali evo stvarno, ako vi ne znate, onda ne znamo. Ja ću vas podsjetiti. Ukrajina. Remont migova. Evo, i onako smo došli zapravo do pred sam kraj vašeg vremena od 30 sekundi. Gospođa će ostati doduše uskraćena za odgovor, ali možda nas zove ponovno. Imamo još jedan poziv. Halo, dobra vam večer. Halo, jel se čujemo? Izvolite. Evo pitanje gospodinu Milasu, pozdravlja ga prijatelj. Imam pitanje koje bi on mogao regulirati jer je gospodin Bandić ukinuo besplatni prijevoz ZET-a ratnim vojnim invalidima niže skupine, odnosno njegova elita. I da li će se to moći regulirati preko HVIDRE ili bilo kako da bi znači invalidi od 20 do 80% nastavili sa besplatnim prijevozom ZET-a jer je njima to uskraćeno pravo koje je 90-ih bilo ponuđeno, servirano nam, poslano nam kući čak da možemo se voziti ZET-om besplatno. Hvala. A to je pitanje odluke lokalne samouprave, dakle o tome odlučuje grad, gradska skupština, a inače sve ove, kako gospođa Vukičević kaže, nadstandarde koje ima grad Zagreb, moramo reći da je bitno lakše upravljati gradom, odnosno takvim stvarima u gradu Zagrebu, obzirom da je prirez u gradu Zagrebu 18% i da je sa tolikim novčanim sredstvima apsolutno puno lakše takve nadstandarde i ostvariti. Hvala vam lijepa. Drago mi je da smo i večeras uspjeli zainteresirati naše gledatelje. Imamo još jedan telefonski poziv. Slušamo vaše pitanje. Izvolite. Halo? Dobro večer, izvolite. Dobar večer, zovem iz Zaprešića. Imam pitanje za gospodina Bradića. Izvolite, slušamo pitanje. Čujem da je danas HSPA predstavio novi zakon o braniteljima, pa me interesira šta je novo u tom zakonu i na koji se način štite branitelji. Hvala lijepo. Hvala vama na pitanju. Pa, zakon o braniteljima nije moja tematika u stranci. Moja tematika je gospodarstvo, tako da u ovom trenutku ja vam nažalost ne mogu odgovoriti. Evo, hvala lijepa. Ostalo vam je još vremena, ali bili ste kratki sa odgovorom, pa idemo i na sljedećeg gledatelja ili možda gledateljicu. Dobra vam večer. Dobar večer. Izvolite, slušamo vaše pitanje. Za gospođu Vukičević. Može, izvolite. Sredstva za udžbenike ja prihvaćam i vrlo pozitivno su da besplatni udžbenici djeci. Međutim, kako se može anticipirati potrošnja unaprijed po parlamentu izborne promidžbe? Ta anticipacija potrošnje gradskog budžeta koje plaćaju građani, kako može biti u interesu pojedinaca za promidžbu u izborni, pogotovo Bandića sada? Recite mi za to, molim vas. Evo, gospođo... Hvala na pitanju. Zagrebački osnovnoškolci i srednjoškolci već godinama dobivaju besplatne udžbenike. Naravno da se osnovnoškolski i srednjoškolski udžbenici u ostatku Republike Hrvatske neće budžetirati iz proračuna grada Zagreba, od prireza Zagrepčanki i Zagrepčana, već je to naš plan da na prvoj sjednici Vlade idemo upravo sa tim programom. Obrazovanje je najvažnija javna politika. Obrazovanje mora biti besplatno. Hvala vam lijepa. Veliki je interes naših gledatelja večera za sučeljavanje, pa ćemo primiti još jedan telefonski poziv. Dobra večer.
Dobro večer, mogu postaviti pitanje? Naravno, izvolite. Gospođi Vukičević, ja bih pitala ovako, radi se puno da se besplatni udžbenici djeca, ali zanima me, hoće li se uskoro u Zagrebu nešto učiniti i za stare ljude po pitanju izgradnje domova umirovljenika, gdje je prosjek inače čekanja u državne domove 10-ak godina. Dakle, prostora ima puno, vidimo niču trgovački centri i tako dalje, prostora ima još dosta. Da li netko misli na tu generaciju koja je ovdje ulagala u ovaj grad? Hvala našoj gledateljici. Evo odgovora. Tražiti. Hvala lijepa. Hvala vama. Hvala puno na vašem pitanju. Mi ćemo do konca godine otvoriti jedan prekrasni dom na Lašćini u samom strogom centru zapravo grada Zagreba. No ono što je bitno podvući to je da taj dom, kao i neki drugi domovi u gradu Zagrebu, nažalost neće ući u socijalnu mrežu. Tu je nama potrebna pomoć države, da u državi, u Vladi Republike Hrvatske imamo partnera i da domove koji izgrađuju po jednakoj cijeni mogu korisnici koristiti kao i postojeće u mreži. Hvala na odgovoru. Mario, koliko ima pitanja u ovom drugom bloku, skoro pa smo ti i ja suvišni. Halo, dobra vam večer. Dobra večer. Izvolite. Za gospodina Klisovića pitanje. Recite, slušamo vas. Gospodine Klisoviću, kad će otvoriti SDP arhive partijske? Hvala vam. Arhive stranačke, ja vam to ne znam sad reći, državni arhivi su dostupni, imaju svoja pravila korištenja. Vi vjerojatno mislite na one dokumente koje vučemo iz bivše Jugoslavije. Ja pretpostavljam da je veći dio toga u državnom arhivu i da se koristi sukladno zakonima koje imamo. Ja ne znam i nisam informiran da SDP ima bilo kakav paralelni arhiv u kojem drži neke tajne materijale. Ja mislim da toga SDP nema. Hvala vam na odgovoru. Imamo još jedno telefonsko pitanje. Halo, dobra vam večer. Dobro večer. Izvolite. Pitanje za gospođu Pavičić-Vukičević. Ovako, spominje se Zagreb, kao eto nema nikakvih problema, to je stvarno glupost. Pitanje je kako ćete riješiti 60.000 blokiranih, kako ćete riješiti recimo fasade, maltene u centru grada, na svakom koraku piše pazi, pada zvuka u gornjem gradu, arhivi grada, na recimo tamo gdje samom pješačkom prelazu. Evo, nažalost, imamo vremena samo za jedno pitanje, pa ćemo se zadržati. Hvala vam, pa ćemo se zadržati na prvom pitanju. Ako se slažete, gospođo Vukičević, samo na jedno pitanje možete odgovoriti. Onda bih rekla vrlo rado za fasade. Naše su zgrade na području grada Zagreba kao i na području cijele Republike Hrvatske uglavnom privatno vlasništvo. Grad Zagreb preko gradsko stambeno komunalnog poduzeća ima jako povoljnu liniju, 75% financira, odnosno sufinancira grad Zagreb, a 25% stanari. Bilo bi dobro da se stanari u što je moguće većem broju priključe i da doista obnovimo naš grad kako bi zasijao punim sjajem. Hvala vam lijepa. Gospodo, idemo na kratku pauzu. Vjerujem da će vam dobro doći. Poštovani gledatelji, s vama smo vrlo skoro. Ostanite uz program Mreže TV. Evo nas u ovom trećem bloku pitanja. Ponovno smo na sučeljavanju 5 kandidata iz prve izborne jedinice. Ono čega se nismo dotakli u drugom bloku, to je pitanje zdravstva, a nekako najaktualnije i najžešće uvijek pitanje izazivaju liste čekanja. Kako smanjiti liste čekanja u hrvatskim bolnicama? Gospođo Pavičić-Vukičević, možete prvi. Pa mislim da se mnogo pametniji od mene nisu domislili rješenju, no ono što svakako treba istaknuti to je da imamo kvalitetan zdravstveni sustav u koji je potrebno dodatno ulagati, ne samo izgradnjom objekata, znači bolnica, domova zdravlja i slično, nego isto tako našim liječnicima ponuditi dobre uvjete i našim liječnicima osigurati kvalitetne uvjete za život kako bi ostali ovdje u našoj zemlji. I ono što je jako bitno, mi smo protiv privatizacije u zdravstvu. Hvala vam. Gospodine Aleksiću, možete sljedeći. Pa, ja sam razgovarao s strukom o tome i oni kažu da ima 7.000 viška nemedicinskih radnika u zdravstvu. Tih 7.000 u roku od 2 godine treba zamijeniti sa 5.000 medicinskih sestara i 1.000 liječnika. Osim toga, javno i privatno je moguće, ali ako se netko želi baviti javnim i privatnim, onda bi javno trebalo trajati samo 4 sata dnevno. U tom slučaju bi se mogla osigurati kvaliteta i u javnom i u privatnom dijelu poslovanja određenog liječnika. Hvala vam. Gospodine Klisoviću, izvolite.
Pa Milanovićeva vlada je uspjela smanjiti liste čekanja sa 800.000 na 350.000 ljudi. Centralno naručivanje je dovelo do toga da je velika transparentnost, da je puno teže sada se preko reda ubaciti. No da bi smanjili liste čekanja moramo se uhvatiti u koštac sa korupcijom. One se namjerno generiraju kako bi ljudi koji ne mogu doći do usluge morali zatražiti privatnu uslugu i tamo se onda plaćaju veliki novci. Smatramo da 5% povećanje produktivnosti doktora bi dovelo do potpune eliminacije ovih lista. Hvala vam. Gospodine Milas, u vaših 30 sekundi. Ja bih rekao prije svega da možda trebamo malo više poraditi kao društvo na preveniranju zdravog života. Dakle, edukacijom ljudi, jednostavno smanjiti pritisak na bolnice, dakle održavati svoj život urednim kako bi trebalo biti. S druge strane, mi planiramo ukinuti liste čekanja za sve hitne slučajeve, dakle, a za one koji nisu hitni, maksimalno će biti do 6 mjeseci. S druge strane, zdravstvo se može unaprijediti na različite načine. Jedan od njih je... Vrijeme vam je isteklo, hvala vam lijepo, ovdje ćemo morati stati. I gospodine Bradiću, vaših pola minute kreće sada. Ja mogu reći samo kao pacijent. Degradirali smo struku, nismo plaćali, to je bivša vlada nije plaćala prekovremene liječnicima i medicinskim sestrama, a s druge strane porezna uprava sili poduzetnike i kažnjava i to žestoko, represivno ih kažnjava. Ako 1 sat ne platite prekovremeni radniku, kakva su dvostruka mjerila, kakav je to dvostruki aršin. Na taj način smo demotivirali i liječnike i medicinsko osoblje i jednostavno oni nemaju dovoljno motivacije da rade maksimalno kao što su radili. Hvala vam lijepa, vrijeme je za replike, niste se prijavljivali. Evo, gospodin Klisović prvi. Evo gospodinu Milasu koji je rekao da HDZ ima u planu izbrisati liste. Njih ne možete samo gumicom izbrisati, morate ih određenim radom. Mi se sjećamo da su neki kandidati za ministra HDZ-a govorili da je bolja zdravstvena usluga za bogatije, a za siromašnije ono što ostane. I upravo to je taj prostor korupcije koji mi vidimo, da se generiraju te liste kako bi iz javnog zdravstva koji se uništava pacijente prebacivali kod privatnih doktora koji su umreženi sa političkim strankama koji će onda naplaćivati na jadu i bijedu i bolesti naših građana. Hvala vam lijepa. Sljedeći se prijavio gospodin Aleksić. Izvolite. Ja bih rekao da uistinu trebamo posvetiti jako veliku pažnju zdravstvu, pogotovo liječnicima i medicinskim sestrama, jer ako je išta u društvu još čisto i dobro, onda su to zdravstveni radnici. Moje iskustva s njima osobno su uvijek bila dobra i mislim da to moramo čuvati kao zjenicu oka svoga. Sad ću to reći u jednom starom stilu, ali stvarno ti ljudi su naš cvijet. Hvala i vama. Gospodine Milas, izvolite. Kad govorimo na ovaj način o korupciji, mislim da moramo biti malo pažljiviji, jer time vrijeđamo sve one vrijedne liječnike, dakle, koji teško i mukotrpno rade kako bi pomagali našim bolesnicima. Kad govorimo o ukidanju lista čekanja, nećemo ništa prebrisati, nego jednostavno ljudima kojima je doista u pitanju dan, 2, 10 ili ne znam, zbog težine bolesti, mora se pristupiti odmah, a zato ima načina. Dakle, svi oni dijagnostički pregledi za skupim uređajima mogu se obavljati i popodne. Hvala i vama. Evo i gospođa Pavičić-Vukičević se javila. Izvolite. Nesumnjivo je da su hrvatski liječnici kvalitetni. Da nisu kvalitetni ne bi bili tako traženi izvan naše zemlje. No, u ovom trenutku treba također misliti i o pacijentima, posebno o umirovljenicima. Mi ćemo u gradu Zagrebu za sve one umirovljenike čije su mirovine ispod 1500 kuna platiti dopunsko zdravstveno osiguranje. Ovo govorim samo iz jednog razloga. Potrebno je u zdravstveni sustav ipak uložiti više novca i proračunskog, ali i korisničkog kako bi taj sustav mogao dobiti novu energiju. Točno u predviđenom vremenu. Hvala vam lijepa. I posljednji gospodin Bradić. Izvolite. Evo, ja sam govorio o degradaciji liječnika pogotovo, a sad čujem i odavde o korupciji i mitu. Mislim da to nije način da se tako na taj način govori o stvarno perjanici našeg zdravstva, jer jednostavno ćemo učiniti još više i još gore ćemo učiniti. Još će ljudi imati manje volje i motiva da rade, a radili su, svaki liječnik u bolnici je sigurno duplo odrađivao pacijenata nego što je danas mu propisano zakonom.
Hvala vam lijepa. Idemo na posljednji blok pitanja u našoj večerašnjoj emisiji. Evo, u kontekstu nedavno završene olimpijade pokazali smo da smo sportska velesila, no ipak rezultati koji naši sportaši postižu na svjetskim natjecanjima nisu reciprocitetni onim ulaganjima koji se ulažu u sport. Pa treba li Hrvatska država, Hrvatska vlada više ulagati u vrhunski sport? Gospodine Aleksić, vi ćete biti prvi u ovom bloku. Ulagati kao prvo treba u mlade ljude, znači prije svega u rekreativni dio sporta. Što se tiče ulaganja u vrhunske sportaše, potrebno je ulagati u one vrhunske sportaše koji ne mogu ostvariti nekakvu značajnu profesionalnu karijeru, ali mogu ostvariti značajne rezultate. Dakle, potrebno je sve one profesionalce koji mogu na tržištu ostvariti dobre rezultate i postići dobru plaću za te svoje rezultate. Njima nije potrebno previše posvećivati pažnje, ali ovim drugima koji su vrhunski, a nisu baš tako popularni, treba. Hvala vam. Gospodine Milas, izvolite. Naravno da sport treba što više uvesti, upravo zbog teme koje smo malo pričali, u svakodnevni život svakog čovjeka, prvenstveno zbog zdravlja. Vlada, odnosno država, treba ulagati prvenstveno u rad sa nadarenima. Onima koji imaju najmanje, a koji doista jesu nadareni, njima treba pomagati. S druge strane, treba osigurati pomoć onima koji imaju teškoće, dakle koji nisu u mogućnosti sami se baviti, dakle treba im pomoći, treba im omogućiti da se bave sportom. Idemo dalje. Pavičić Vukičević, gospođa, izvolite. Evo, ovih smo dana doista svi ponosni na naše olimpijce. Ima tu puno zagrebačkih medalja, što i ne čudi s obzirom da grad Zagreb izdvaja 335 milijuna kuna za sport. Složit ću se, potrebno je omogućiti djeci, mladima da se bave sportom, ali ne smijemo zaboraviti niti osobe s invaliditetom. Očekuje nas paraolimpijada, očekujemo dobre rezultate i želimo našim paraolimpijcima puno uspjeha. Na posljedku, sportaši su doista najbolji ambasadori i našeg grada i naše zemlje. Hvala i vama. Gospodine Klisović, isto pitanje. U sport svakako treba ulagati, to je izuzetno važna društvena djelatnost, posebice za razvoj djece, kako intelektualni, tako i fizički razvoj. I u amaterski i u profesionalni treba ulagati, s time da profesionalni uvijek dolazi do novca još i sponzorstvima. No, smatram da trebamo urediti područje sporta, tako da nam, kako se kolokvijalno kaže, kriminalci iz loža ne vode glavnu riječ, nego da to radi ljudi kojima je javni interes prije svega. Hvala vam. Gospodine Bradić. Evo, Zakon o športu je, nažalost, mrtvo slovo na papiru. Toga smo svjedoci iz dana u dan. No ja bi tu jednu smjernicu dao vladi i budućoj pogotovo da je zamro osnovnoškolski sport, srednjoškolskog uopće nema, a za sveučilišni sport ni ne čujemo. I mislim da je tu jedna dobra baza od kud bi se mogli crpiti rezultati, a na taj način bi se povećao broj djece i mladih koji se bave sportom. Novaca ima, ali se neravnomjerno troši. Hvala. Ima li prijavljenih za repliku? Ako nema, evo Mario, možeš na sljedeće pitanje. Može, inače ovo je blok u kojem ćemo vam postaviti lokalna pitanja i pitanja koje se odnose na međususjedske odnose. Evo jedno lokalno pitanje. Jeste li za ukidanje trga Maršala Tita u centru Zagreba? Krenut ćemo sada s ove strane. Gospodine Bradić, izvolite. Vrlo kratko, jasno, sažeto i jezgrovito. Apsolutno da. To je najveći krvolok hrvatskog naroda i protagonist jednog totalitarnog režima koji je naravno povijesna ličnost i imao je svoje zasluge, ali na kraju krajeva krenimo od jama do Blajburga. Jučer je bilo na jednoj televiziji Stanko Lasić, udbaš, koji je sam rekao i likvidator je bio da je Tito znao za sve likvidacije. Gospodine Klisović. Jednako tako kategorički ne. Dakle, ako će se Hrvatska odricati ljudi koji su obilježili njenu povijest tako lako, ljudi koji su vratili u Maticu Hrvatske Istru i Dalmaciju, Baranju, onda to neće biti dobro. A pitam gospodina iz Stranke prava da li bi se on tako odrekao i ovih dijelova Hrvatske koji čine Maticu Hrvatsku. Prema tome, ljudi koji su obilježili našu povijest trebaju ostati u njoj, trgovi trebaju zadržati svoja imena i mi moramo početi živjeti normalno u jednom suživotu bez obzira kojoj političkoj opciji pripadamo. Gospođo Pavičić-Vukičević. Ja nekako mislim da ovo ipak nije egzistencijalno pitanje i da ne bi trebalo krasti minute uoči parlamentarnih izbora.
No, ukoliko Zagrepčani na nekom organiziranom referendumu tako odluče, neka i trg promijeni svoje ime. Osobno nisam za promjenu imena trga. Hvala vam lijepa, bili ste jasni. Gospodine Milas, izvolite. Evo kako gospođa kaže, i lokalna samouprava o tome odlučuje. Ja osobno jesam za promjenu, dakle ne trga, nego imena trga, jer jedan profil, dakle uznemirujući osobnosti Josipa Broza Tita koji je u poraću, dakle kad gledamo u postocima, ostavio bez života više ljudi nego jedan grozomorni Stalin, mislim da ne može tek tako proći bez konsekvencije. Dakle, ne amnestira ga ono sve što je radio prije, mora odgovarati na nekakav način, ako ništa drugo sud povijesti mu treba na ovaj način. I gospodin Aleksić. Ja nemam mandat govoriti o takvim pitanjima. Naime, mi smo se u Udruzi Franak dogovorili kad smo krenuli prema izborima da se nećemo baviti ideološkim pitanjima. Međutim, ja mogu izreći svoj osobni stav općenito. Dakle, kao prvo potrebno je ispoštivati neku proceduru. Ako postoji procedura da se to mijenja, neka se ta procedura provede pa neka ljudi odluče. A druga stvar, ja osobno bih ukinuo sva imena vojskovođa, političara, državnika i tako dalje. I svi trgovi, ulice i tako dalje zvali bi se po životinjama, biljkama, drveću, po znanstvenicima, po pjesnicima i tako dalje. Ali nikako ne po valutama, jel? Može i po valutama jer ova valuta je bila u principu za nas na kraju dobra. Imamo li repliku nakon kruga ovog pitanja? Gospođo Pavičić-Vukičević, izvolite. Nažalost, nekako se stalno vraćamo na ideološka pitanja. Ideološka pitanja uvijek za sobom povlače i ideološke podjele. Podjele su zadnje što je našoj zemlji i našim građanima potrebno. Potrebni su programi. Mislim da neću vas iznenaditi kada kažem da je Drugi svjetski rat završio i da se doista moramo okrenuti onim programima koji mogu poboljšati kvalitetu života. Ne samo ovdje kod nas u prvoj izbornoj jedinici, nego doista u cijeloj Republici Hrvatskoj. Nećete nas iznenaditi, bili smo i mi prisutni na toj objavi. Gospodine Milas, izvolite. Ja se slažem s tim da je dosta podjela i da je zajedništvo jedino ono što nas može odvesti naprijed i u boljitak, ali isto tako ne možemo zanemariti sve ono što ljudi, dakle veliki broj ljudi u ovoj državi na neki način želi ispoljiti. Prema tome, ako želimo to riješiti, pa napravimo referendum, vidimo što ljudi hoće i riješimo to pitanje jednom za svagda. Hvala vam. Sljedeći se za repliku javio gospodin Klisović. Izvolite. Za mene su sve podjele iz Drugog svjetskog rata premoštene, gotove u Domovinskom ratu. Tu je izvršena prava pomirba jer smo svi zajedno branili ovu zemlju i bili u rovovima u prvim crtama obrane. Kako ljudi iz SDP-a, tako HDZ-a i svih ostalih stranaka i ljudi koji nisu u strankama. Prema tome tu bi stavio točku. Predsjednik Tuđman nije mijenjao niti ime tog trga, niti bistu izbacio sa Pantovčaka i to vjerujem sa razlogom. Prema tome idemo u budućnost, pustimo povijest, Domovinski rat je nova prekretnica gdje smo izvršili pomirenje koje je bilo potrebno. Hvala. Gospodine Bradiću, javili ste se za svoju repliku. Sa gospodinom Klisovićem da je Domovinski rat to jednostavno rukom prebrisao, nažalost, kasnije i da je Tuđman dobro mislio kad je htio pomiriti i djecu ustaša i partizana i domobrana, no nažalost poslije su došla dva druga predsjednika koji su izvlačili kosture iz ormara i opet su napravili ne podjelu nego tektonski jaz, marijansku brazdu u hrvatskom narodu i sada moramo to riješiti. Jednostavno moramo prošlost priznati kako je bila da bi mogli onda oprostiti jedni drugima i preći. Hvala vam. Gospodine Aleksiću, posljednji ste se javili za repliku. Imate svojih 30 sekundi. Ja mislim da se Hrvati i ostali hrvatski građani uopće nikada ne svađaju i nisu se svađali. Oni koji ih svađaju su političari i mediji. Hvala vam. Mario, izvoli. Prije sljedećeg pitanja samo kratka napomena za naše gledatelje. Kada završi ovaj krug pitanja, moći ćete se ponovno uključiti u sučeljavanje kandidata za prvu izbornu jedinicu na broj telefona 060 500 501. Posljednje pitanje u ovom bloku odnosi se na međususjedske odnose sa Srbijom. Trebamo li popraviti odnose ili ih potpuno, da tako kažem, zahladiti? Evo, gospodine Klisović, ovoga puta vi ste prvi. Naravno, trebamo popraviti odnose. To je interes svake zemlje da ima dobrosusjedske odnose. To je obično prvi prioritet svake vanjske politike, da ima dobrosusjedske odnose, ali ne na uštrb hrvatskih interesa. Prema tome, naći model kako zadovoljiti hrvatske interese u raznim pitanjima sa raznim našim susjedima, a ostvariti to uz minimum uzburkavanja međusobnih odnosa. Dakle, dobri odnosi su apsolutno prioritet vanjske politike Narodne koalicije sa susjedima. Gospođo Pavičić-Vukičević. Da je i jedna hrvatska vlada do sada donijela strategiju nacionalnih interesa
s kojom ne bi polemizirao svaki novi mandat vlade, mi danas vjerojatno ne bismo razgovarali o ovim pitanjima. Moram reći da nacionalne interese treba štititi uvijek i u svakome trenutku, ali pritom i razvijati dobrosusjedske odnose. Mi se ipak nalazimo u jednoj uzajamnoj vezi, gospodarski, kulturno, pa i po pitanju nacionalnih manjina itekako imamo što ponuditi jedni drugima. Gospodin Milas je sljedeći. Pa sigurno da svak normalno želi dobre odnose sa svojim susjedima i zaoštravanje politike u zadnje vrijeme mislim da ne treba nikome i da je ne treba potencirati. Ali moramo reći da nama nije do nadmudrivanja srpskim političarima, međutim ne možemo i dopustiti da dovode u upitnost hrvatski suverenitet, ne možemo im dopustiti da maltretiraju hrvatske branitelje nekakvom zlouporabom međunarodnog prava da bi liječili svoje komplekse, odnosno da bi rješavali probleme koje su u prošlosti. Dakle, mi smo s njima davno riješili, pobjedili smo i to je gotovo. Hvala vam lijepa, vrijeme vam je isteklo. Gospodin Aleksić. Sa susjedima svakako treba imati dobre odnose i trgovinske i svake druge vrste. A što se tiče ovih tenzija koje s vremena na vrijeme isplivavaju na površinu, oni se u stvari proizvode. Proizvode ih vlasti jedne i druge zemlje zbog svojih osobnih prizemnih interesa i samo zato da bi u svojoj zemlji bili popularni. I to je jedini razlog zašto do toga dolazi. I gospodin Bradić. Velikosrpska politika nikad nije zamrla i nikad, nažalost, izgleda neće, dok jednostavno neće naša vanjska politika i naša unutarnja politika imati čvrsti stav. Dakle, tražiti od Srbije da nam vrati pokradeno blago, umjetničko da plati ratne štete, da kaže di su naši poginuli i jednostavno da kažemo što je moj omiljeni, pod navodnicima, predsjednik rekao, popu popa, bobu bob, a to da četnici vode sadašnju srpsku politiku. Hvala vam puno. Vrijeme je za replike. Prvi se javio gospodin Milas. Izvolite, vaših 30 sekundi. A u konkretnom slučaju ne bih se složio da vlasti obaju zemalja slično reagiraju. Dakle, kad jedna zemlja koja je sve ratove u zadnje vrijeme započela, na ovakav način želi imati jurisdikciju, dakle, nad rješavanjima onoga što se događalo u ratnim godinama u Republici Hrvatskoj, pa mi ne možemo jednostavno šutiti i ignorirati to. Dapače, moramo im pokazati tko smo i što smo na jedan pristojan način, a znamo kako ćemo to riješiti. Hvala vam, gospodine Aleksiću. Slažem se u stvari s time. Možda se nisam dobro izrazio. Htio sam reći da jednoj i drugoj vlasti odgovara da netko podigne tenzije, jer se onda može na te tenzije odgovoriti i onda se stvara privid nekakvog domoljublja u svojoj zemlji. Hvala vam. Ako nema... Ima. Gospodine Bradiću, izvolite. Evo, može. Pa, htio sam kazati još da glede velikosrpske politike da jednostavno ona i dobar temelj nalazi i u BiH, gdje smo jednostavno dozvolili da se formira, nekad smo govorili takozvana Republika Srpska, sad je već Republika Srpska, sad je već to čvrsti entitet i mi smo čvrstog stava u HSP-u da treba u BiH Hrvatska isto imati svoj entitet i da bi to bilo najpravednije, najpoštenije i da bi onda svi bili živjeli u slozi i miru. Vrijeme je isteklo. Prije nego što gospodinu Klisoviću dam 30 sekundi za repliku, samo da napomenem svim gledateljima, možete se naravno telefonski uključiti na 060 500 501, postaviti pitanje našim večerašnjim kandidatima. Gospodine Klisoviću, vaših pola minute za repliku. Hvala. Dakle, diplomacija ima svoje mehanizme i načine pravila djelovanja. Ona se ne vodi u pravilu kroz medije, iako javnost ima pravo znati što se zbiva u bilateralnim odnosima i to treba poštivati i informirati javnost. Mislim da je vrijeme da sa susjedima, posebice s onima na istočnoj granici, započnemo tihu diplomaciju i pokušamo riješiti i razgovarati mimo medija kako bi s nekim rezultatima mogli izaći pred medije. Jer ovo napucavanje kroz medije samo stvara iritaciju s jedne i s druge strane granica, što svakako ne doprinosi. Hvala, vrijeme vam je isteklo, gospođo Pavičić-Vukičević. Hrvatska je danas članica Europske unije i konačno se moramo ponašati kao članica Europske unije koja ima zajedničku politiku u odnosu na zemlje susjede. To znači da moramo itekako osluškivati što su i europski interesi, ne samo hrvatski interesi, a da pritom razvijamo i naše posebnosti što se tiče vanjske politike i poseban odnos sa susjedima. U tom kontekstu razgovor i razgovor. Nema drugog odgovora na ovo pitanje.
Evo, hvala vam. Budući da ste svi iskoristili svoje pravo na repliku, pozivamo gledatelje da nazovu na 060 500 501, postave svoje pitanje. Režija, imamo li koji telefonski poziv? Imamo. Halo, dobra vam večer. Lijepi pozdrav. Ja bi gospodinu Milasu je pitanje jedno veliko. On je inače za emigraciju, ljudi iz Toronta, iz Kanade, iz ne znam, iz svih svijeta došli su u Hrvatsku. Stari dobili su svoje mirovine i hoće da umre u svojoj domovini Hrvatskoj, lijepoj, prekrasnoj. Molim vas, zašto te ljude ne bi napravili domove da oni imaju u našoj Hrvatskoj da umru, a oni su nam ti ljudi iz Njemačke, iz tih velikih država, oni su tamo krvavo zaradili mirovinu i oni su ovdje kod nas u Hrvatskoj. Hvala vam. Na kraju, nažalost, na kraju smo s vremenom. Gospodine Milas, izvolite. Pa ako sam dobro shvatio, gospođa pita zašto ne bi došli ovdje u svoju zemlju i zašto im država ne bi pomogla. Dapače, suglasan sam s tim. Pogotovo zato što je zajedništvo iseljene i domovinske Hrvatske jedna od najvećih vrijednosti, dakle, hrvatske državnosti i hrvatske demokracije. Ono što bih samo naglasio, upravo ti ljudi koji dolaze, naši Hrvati koji se vraćaju, ostaju, ali se brzo i vraćaju, zato što je 2012. uvedeno dvostruko oporezivanje i jednostavno ne mogu opstati u Republici Hrvatskoj. Hvala vam. Isteklo je vaše vrijeme za odgovor. Poštovani kandidati, stigli smo do dijela gdje se možete obratiti svojim biračima u vašoj izbornoj jedinici završnom riječju. Naravno, imate minutu jednu, kao i za predstavljanje. Gospođo Pavičić-Vukičević, ovoga puta ćemo krenuti s vama. Izvolite, vaših 60 sekundi. Hvala lijepo. Poštovane sugrađanke i sugrađani, pozivam vas da 11. rujna izađete na izbore i glasujete za listu broj 2 za koaliciju za premijera. Moja će nekako misija u Saboru biti promovirati zagrebačke projekte, izgradnju retencija na Savi, spuštanje željezničke pruge koja danas tako nesretno dijeli Zagreb na sjeverni i na južni dio, te isto tako tračničko spajanje nove zračne luke doktora Franje Tuđmana sa zagrebačkim Kvatrićem. Ima još puno programa, puno stvari koje možemo učiniti zajedno, no doista bez vaše podrške i bez vašeg glasa to neće biti moguće. Na kraju, mislim da sa svojim rezultatima itekako imamo pravo kazati, ukoliko želite da i u našem gradu i u našoj okolici i u cijeloj Hrvatskoj da nam svima bude bolje, glasujte za koaliciju za premijera na čelu sa Milanom Bandićem. Hvala vam. Hvala vam. Gospodine Milas, izvolite. Poštovane Zagrebčanke i Zagrebčani, prije svega htio bih reći kako mislim da nisam tipičan političar i da sam siguran kako ne želim svima reći kako znam sve o svemu. Dapače, htio bih sve uključiti, htio bih da što više ljudi se obrati, da da svoj komentar, svoju primjedbu, jer mislim da samo na takav način možemo zajedno napredovati, odnosno da možemo krenuti boljem putu. HDZ želi ostvariti potencijale ove zemlje i naših ljudi, jer znamo da posjedujemo resurse, znamo da imamo sve što nam je potrebno, postavili smo ciljeve dovoljno visoko da bi to mogli ostvariti. Ono što kao osoba želim reći, pošto sam se rodio u Vukovaru, želim na neki način vratiti i dug Zagrebu i svim onim mladim ljudima, mladim herojima koji su u 1991. došli u moj grad i branili svoju Hrvatsku. Evo ja danas, kao Zagrebčanin koji volim jednako i Vukovar i Zagreb, želim biti njihov glas u Hrvatskom saboru. Hvala vam, gospodine Klisoviću. Vaših 60 sekundi za poruku za birače. Poštovani građani i građanke, pozivam vas da date podršku Narodnoj koaliciji i da zajedno napravimo zemlju zadovoljnih ljudi koji žive od svoga rada i svoga znanja, koji žive svoja uvjerenja i ne boje se ih javno iskazati. Mi smo nakon 4 godine ostavili zemlju u bitno boljem stanju, ali posao još nije gotov. Svjesni smo da neki među nama nisu bili na visini zadatka, ali sada nudimo samo ljude za koje znamo da stoje iza njih dokazani rezultati. Prema tome, poštujte nas, podržite nas. Znamo da Hrvatsku opterećuje korupcija, opterećuje demagogija. Neke od stranaka koji su nama konkurentni imaju sudske postupke za korupciju. Neke od stranaka koje su nama konkurentne koriste demagogiju kako bi privukle birače. Ako želite bolju budućnost, ako želite obrazovanje 21. stoljeća, birajte sigurno smjer i podržite listu broj 16.
Hvala vam, gospodine Bradiću. Vrijeme je za vašu završnu riječ. Dragi moji Zagrepčanci, ako ne želite američki način vođenja državne politike, ako ne želite dualizam stranački, ako ne želite dvije stranke da se izmjenjuju do kad je svijeta i vijeka, glasat ćete za listu broj 4, jer ako želite i zaustaviti iseljavanje mladeži iz Hrvatske, ako želite zaustaviti iseljavanje i odlazak najsvjetlijih umova naše drage zemlje, od doktora do znanstvenika, glasat ćete za nas. Ako želite demografsku obnovu, ako želite pravo i pravdu, ako želite i ako smatrate da mi to možemo, a ja kažem da možemo i riješiti pravosudni sustav i možemo učiniti gospodarstvo boljim, učinkovitijim na načine na koje jednostavno ova zemlja zaslužuje. Tu je čitava lista stvari koje smo evo malo ko naš klub u Saboru uspjeli napraviti, jer nažalost ne mogu i ne stignem pročitati, ali obećajem vam da ćemo sigurno biti vaš sluga. Hvala. Vaše vrijeme je isteklo. Gospodine Aleksiću, s vama smo krenuli, s vama završavamo. 60 sekundi, izvolite. Dakle, mi u koaliciji Živi zid Promijenimo Hrvatsku, akcija mladih i u suradnji s nama iz Udruge Franak imamo glavnu misiju ukinuti sve nezakonitosti u poslovanju banaka. Banke u 100.000 kredita još uvijek primjenjuju nezakonite kamatne stope. Banke su vam dužne 5 milijardi kuna preplaćenih kamata. Na temelju fiksnih početnih marži vi ćete dobiti još smanjenje kamata od 5 milijardi kuna nakon što se one ugovore i nakon što se propišu zakonom. A osim toga, državi je potrebno uprihoditi od 9 do 25 milijardi kuna prekršajnih kazni jer banke nisu ugovorile sa vama fiksne početne marže, a za to su predviđene kazne od 80.000 do 200.000 kuna po svakom ugovoru. Dakle, mi smo jedina garancija da će se sve to i omogućiti jer drugi nitko o tome nema pojma, to je očigledno. I zato glasajte za izbornu listu broj 19 u prvoj izbornoj jedinici i glasajte u svim drugim izbornim jedinicama za zadnju izbornu listu. Hvala vam. Mario, izvoli. Hvala vam, gospodo. Stigli smo do onog dijela kada ćemo objaviti rezultate našeg referendumskog, odnosno vašeg referendumskog glasovanja na naše referendumsko pitanje. Kome biste dali glas u prvoj izbornoj jedinici? Evo kako ste glasovali. Koalicija za premijera 8%, Domovinska koalicija 30%, koalicija Jedina opcija 6%, Narodna koalicija 22%, koalicija HDZ i HSLS 30% i nikome od navedenih 4%. Došli smo do samog kraja još jednog sučeljavanja u kojem su sudjelovali predstavnici 5 lista iz prve izborne jedinice. Poštovani kandidati, hvala vam na sudjelovanju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za večeras. Pratite nas naravno ponovno u ponedjeljak u 20 sati kad će ovdje biti 5 kandidata iz 10. izborne jedinice. Želim vam ugodan ostatak večeri uz program Mreže TV.